Overhead Good Morning je vježba koja će izvrsno aktivirati cijela gornja leđa, pogotovo one mišiće koji su zaduženi za uspravan položaj cijele kralježnice. Vježba izgleda lagano i da, može biti stvarno lagana, ali samo ako je radite krivo. Ako je radite savršeno, onda će biti zapravo izrazito teška, čak i sa ovim malim utezima od 1 kile. Svakako savjetujem da počnete sa tim stvarno najlakšim mogućim utezima, dakle kila do 2 kile po ruci. Ako trenirate kod kuće, možete objema rukama držati ovako ovu šipku pa s njome raditi. A ako trenirate u teretani i nemate na raspolaganju lagane utege od 1 kile, onda možete uzeti jedan običan uteg od 2,5 kile i držati ga objema rukama i na isti način izvoditi vježbu. Svakako savjetujem, ako vam uvjeti to dopuštaju, da radite sa odvojenim težinama, dakle da svaka ruka ima po jedan uteg u njoj. Tehnika vježbe je zapravo jako jednostavna, ali se ljudima jako često provlače tipične greške koje tu vježbu zapravo čine puno lakšom nego što bi trebala biti, pa se samim time i fokus smanjuje sa tih ciljenih mišićnih skupina. U rukama ćemo držati težine, a stopalima ćemo stati u nekakav sunožni stav koji god je vama ok. Početna pozicija izgleda tako da dignete ruke i poravnate ih sa ušima. Dakle, ruke nisu ovdje, nego su točno uz same uši i ovaj sad dio je bitan. Te ruke ostaju uz uši dokle god pokret traje. Dakle, kako se spuštam u pretklon, ruke ostaju točno uz uši, ne padaju niti malo. Ako padnu, gubimo fokus sa ciljenih mišićnih skupina. Dakle, bitno je pod svaku cijenu održati ruke paralelne sa ušima. Zamišljajte da što se vi niže spuštate trupom u pretklon, to više morate ruke gurati u smjeru stropa. Ne dopustite im da niti malo padnu prema podu. Sam položaj pretklona izgledat će upravo ovako. Dakle, koljena nemojte previše saviti, nego ih savite sasvim onoliko koliko je dovoljno da potkoljenica bude okomita na pod kada ste dolje. Što se tiče pozicije trupa, idealno bi bilo da dođete u poziciju gdje je trup paralelan sa podom. Ali ako to znači da će vam ruke u toj poziciji pasti prema podu, onda se zaustavite malo pliće u onoj poziciji gdje ruke i dalje možete držati strogo uz uši. Druga česta greška koju ljudi naprave je da previše saviju koljena, pa pokret pretvore zapravo u čučanj koji onda izgleda ovako. I na taj način si također olakšavate vježbu, zato što trup više nije u pretklonu, nego je puno uspravniji u odnosu na ovu poziciju. Poanta vježbe nije da se opteretimo što je više to moguće. Poanta vježbe je, kako sam već nekoliko puta istaknula, da ruke držimo konstantno uz uši, tako da ležni mišići mogu odraditi dobar posao. Jer ako vi vježbu napravite ovako, onda ne koristite mišiće koji uspravljaju kralježnicu. Dakle, velika je razlika između ovog položaja i ovog položaja gdje su mi gornja leđa maksimalno moguće ispružena i ravna i gdje osjetim aktivnost ovih svih mišića uz samu kralježnicu, onih mišića koji su zaslužni za ovaj ovdje stav. Zato taj stav želimo zadržati dokle god traje pokret. Ajmo sad sve iz početka. U svakoj ruci je jedan uteg ili ću objema rukama držati jedan uteg. Staću sunožno u položaju u kojem se osjećam dovoljno stabilno i s pokretom ću započeti tako da dignem ruke u položaj slova Y, poravnam ih sa ušima. U položaj krećem tako da guram guzu nazad, a trup u pretklon. Koljena savijam, ne previše, ali ne premalo. Dakle, onoliko koliko je potrebno da potkoljenica bude okomita na pod. I vraćam se u početnu poziciju. Pa ponovno zategnem ruke, ispružim ramena, ispružim laktove, poravnam ih sa ušima. Idem dolje, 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 ruke guram prema stropu, što sam ja niže. I opet. Trup ide dolje, ruke idu gore, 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 ne smiju pasti. I gore.